Dobroveče, ja sam Zana Đubur, u Dnevniku 3 gledajte. Finska odlučila, podnosi zahtjev za članstvo u NATO. Centralna izborna komisija BiH upozorava još 4 dana za osiguranje novca za izbore. Obilježena 30. godišnjica događaja na Brčanskoj Malti, poznatom i kao Tuzlanska kolona. 10 ljudi ubijeno u rasno motivisanoj pucnjavi u američkom gradu Buffalo. Finska će zvanično aplicirati za članstvo u NATO, objavili su predsjednik i premijerka Finske. Očekuje se da će parlament tu odluku podržati narednih dana. Gotovo u isto vrijeme u Berlinu se održavao neformalni sastanak ministara vanjskih poslova zemalja članica NATO-a. Generalni sekretar Jens Stoltenberg je rekao da bi apliciranje za članstvo Finske i Švedske predstavljalo istorijski trenutak. Zajedno su predsjednik Sauli Niinistö i premijerka Sanna Marin u Helsinkiju saopštili odluku o namjeri promjene neutralnog statusa Finske koji je imala 75 godina. Zbog izmijenjenih okolnosti, odnosno ruske invazije na Ukrajinu, Finska, koja s Rusijom dijeli granicu od 1300 km, zvanično će aplicirati za članstvo u Sjevernoatlanski savez. Donijeli smo važnu odluku u dobroj saradnji vlade i predsjednika Republike. Nadamo se da će parlament idućih dana potvrditi odluku o podnošenju zahtjeva za članstvo u NATO-u. Ona će biti zasnovana na snažnom mandatu. Potvrda parlamenta samo je formalnost jer se političko i javno mnijenje okrenulo u korist članstva nakon ruske invazije na Ukrajinu. Odluka je donesena uprkos Putinovom upozorenju dan ranije da bi odustajanje od neutralnog statusa bila greška. Vijest o namjeri Finske da postane članica alijanse dočekana je s odobravanjem u Berlinu, gdje su ministri vanjskih poslova zemalja članica NATO-a, pored pitanja sigurnosnih izazova, raspravljali i o proširenju na Finsku i Švedsku. Ako odluče da apliciraju za članstvo, to će biti istorijski trenutak. Njihovo članstvo u NATO-u povećalo bi našu kolektivnu sigurnost, pokazalo da su vrata NATO-a otvorena i da se agresija ne isplati. NATO je sada važniji i relevantniji nego ikada, istakla je njemačka šefica diplomatije. Poručila je da je Njemačka preduzela sve pripreme za brzi proces ratifikacije za članstvo Finske i Švedske u NATO-u. Švedska i Finska nisu samo naši partneri, naši prijatelji, već su dugo i članovi naše evropske porodice, stoga imaju našu punu podršku u svim odlukama u pogledu vlastite sigurnosti. Vrata NATO-a su im otvorena i ako odluče da prođu kroz ta vrata, mi ćemo ih dočekati raširenih ruku. Postoji snažan konsenzus za uključivanje Finske i Švedske u savez ako odluče da se formalno prijave. Što se tiče razlika između Turske, Finske i Švedske, o tome se razgovara. Suština je da kada se pokrene proces članstva, uvjeren sam da ćemo postići konsenzus. Upravo bi Turska mogla usporiti NATO put Finskoj i Švedskoj. Turski ministar vanjskih poslova Mevlut Čavušoglu izjavio je da će njegova zemlja podržati članstvo Finske i Švedske tek kada te zemlje prestanu da podržavaju terorističke grupe, pruže jasne sigurnosne garancije i ukinu zabrane izvoza određene robe iz sigurnosnog sektora u Tursku. Vladajuća socijaldemokratska stranka u Švedskoj saopštila je da će podržati zahtjev te zemlje da se pridruži NATO-u. U saopštenju stranke se ističe da su protiv postavljanja nuklearnog naoružanja ili stalnih baza NATO-a u Švedskoj. Ruska vojska izvela je brojne raketne napade u istočnoj Ukrajini, gdje su pojačali aktivnosti nakon povlačenja iz Harkova. Prethodno je na regiji Lavov, na zapadu zemlje, ruska vojska izvela raketni napad u kojem je uništen vojni objekat. Dok i dalje traju borbe za čeličanu Azovstal, posljednje uporište ukrajinskih boraca u Marijupolju, gradske vlasti su navele da je konvoj od 500 do 1000 automobila u kojima su se nalazili evakuisani civili stigao u grad Zaporožje na jugoistoku Ukrajine. Situacija u Donbasu je i dalje veoma teška. Ruska vojska i dalje pokušava da izađe kao pobjednik. To izgleda posebno suludo 80. dana invazije, ali oni ne odustaju od tih napora. Zahvalan sam svakome ko drži odbranu i pokušava da postigne rezultate slične onima u Harkovskoj oblasti. Korak po korak tjeramo okupatora iz naše zemlje. 10 ljudi ubijeno je u rasno motivisanoj pucnjavi u supermarketu u gradu Buffalo u američkoj saveznoj državi New York. 18-godišnjak u vojnoj opremi uhapšen je na mjestu napada. Vjeruje se da je osumnjičeni vozio nekoliko sati da bi stigao do dijela grada u kojem žive pretežno Afroamerikanci. Policija smatra da je napadač djelovao sam. Federalni istražni biro je saopštio da će ovaj napad istraživati kao zločin iz mržnje i rasno motivisani nasilni ekstremizam. Ovo je najgora noćna mora sa kojom se bilo koja zajednica može suočiti. Mi smo povrijeđeni kao zajednica. Dubina bola koju porodice osjećaju i koju svi mi trenutno osjećamo ne može se ni objasniti. Osjećaj sigurnosti ugrozio je pojedinac, bijeli supremacist koji je hladnokrvno, okrutno i kalkulantski izveo teroristički čin i koji će zato biti procesuiran. Ciljati ljude koji samo žele kupiti namirnice u lokalnoj trgovini. Pogađa nas u srce saznanje da vani vreba takvo zlo. Premijer Hrvatske Andrej Plenković puno je opasniji po Bosni i Hercegovini od hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića, jer Milanović samo priča, a Plenković djeluje, izjavio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine za HRT. Rekao je i da je potrebno izaći iz koncepta konstitutivnosti jer je on duboko konfliktan koncept. Naglasio je i da niko ne misli da Bosna i Hercegovina može opstati bez ijednog naroda, ali da Bosna i Hercegovina treba pustiti da sama rješava svoje probleme. Tvrdi i da Hrvati nisu ugroženi, a da to što nisu HDZ-ovi Hrvati je njihova stvar. Pojasnio je i zašto je slovenačkom predsjedniku Pahoru rekao da bi u slučaju raspada Bosne i Hercegovine gorjela i njegova kuća, odnosno Evropa. Sad je situacija drugačija. Krenemo li od tog koncepta, ako neko ozbiljno razmišlja o tome? Znate šta ćete dobiti? Više to nije samo raspad Jugoslavije i države bivše Jugoslavije. Sad imate države Evropske unije i NATO-a koji direktno ulaze u igru. Zašto mislite da bi, na primjer, Bugarska mirno stajala tu? Zašto mislite da bi Mađarska mirno posmatrala vaše plavo more? Da ona ne potegne do rijeke. I tako dalje, i tako dalje. Ministar vanjskih poslova Hrvatske Gordon Grlić-Radman zatražio je u Berlinu od američkog državnog sekretara Antonija Blinkena da se Sjedinjene Američke Države dodatno angažuju oko izborne reforme u Bosni i Hercegovini. Upozorio je da bi u suprotno moglo doći do radikalizacije u našoj zemlji. Blinkena je zamolio za još veću prisutnost i pomoć da se bošnjački lideri dogovore sa hrvatskim predstavnicima o pravilima za izbore koji se održavaju u oktobru. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine pozvala je donosioce odluka u našoj zemlji da ispune svoju zakonsku obavezu i u roku osiguraju finansijska sredstva za provođenje opštih izbora 2022. godine. Sredstva za održavanje izbora, kako navode, moraju biti osigurana do 19. maja, odnosno 15 dana od raspisivanja izbora. Za provođenje izbornog procesa procjenjuju u CIK-u potrebno je osigurati 12,5 miliona maraka. Naglašavaju da će postupiti po odredbama izbornog zakona Bosne i Hercegovine i pridržavati se propisanih rokova. Opšti izbori raspisani su za 2. oktobar. U Tuzli je obilježen 15. maj, događaj od prije 30 godina poznat kao Tuzlanska kolona. Dok iz Republike Srpske porodice stradalih i vlasti Republike Srpske ovaj događaj posmatraju kao nekažnjen ratni zločin, u Tuzli gradske vlasti i boračka udruženja obilježavaju Dan pobjede kada se Tuzla odbranila i sprečila mnogo veću tragediju i stradanja. O izlasku Tuzlanske kolone 15. svibnja 1992. godine i događajima na Brčanskoj Malti 30 godina poslije oprečna mišljenja. Zlo se desilo, mi smo tu koji smo preživjeli, koji smo osakaćeni, njihove porodice su tu i zato želimo da pošaljemo poruku. Ovaj zločin ne smije biti nekažnjen. Mi smo svjesni toga da na ovaj događaj mogu postojati različita gledišta. Međutim, ono što je nepobitno, činjenica da ovaj grad se nije želio rat. Ovaj grad se morao spremiti na odbranu upravo da mu se ne bi desila sudbina koja je već ranije zadesila neke bosansko-hercegovačke gradove. Prema podacima Fundacije Istina pravda pomirenje iz Tuzle, u sukobu na Brčanskoj Malti poginula su 3 pripadnika tadašnje stanice javne bezbjednosti Tuzla i 33 vojnika Jugoslovenske narodne armije iz Kolone. A prema podacima Centra za istraživanje ratnih zločina Republike Srpske, stradala su 54 vojnika JNA. Meni je žao i ti 49 nastradalih vojnika Republike Srpske, koji su stradali veoma, rekao bi, neljudskim postupcima komandanta kasarne Husnija Bunja. Natovariti ljude na eksploziv, na minsko-eksplozivna sredstva, na zapaljive tečnosti i u tom trenutku ljudi su stradali. Za ovaj događaj niko nije odgovarao, za ovaj zločin niko nije odgovarao, mada međunarodno ratno pravo ima svoje standarde, postoji Ženevska konvencija, pa čak i u čitavoj istoriji ljudskog društva postojalo običajno ratno pravo gdje je postojala čast i riječ i pridržavalo se dogovorenog. Ovdje je pogaženo i međunarodno ratno pravo i svi običaj ratovanja. Svi su jedinstveni u stavu da Brčanska Malta treba doživjeti pravdu. Iz Tuzle stižu poruke da se utvrdi komandna odgovornost za stradanje vojnika JNA. Iz Bijeljine također iste poruke pravosuđu u Bosni i Hercegovini. 15. maj se ne može završiti dok se ne procesuiraju oni koji su odgovorni za to što se desilo, a to je, znači, kao što znate, optužba protiv Dubajića koje smo pokrenuli, ali nažalost još uvijek nema reakcije na te stvari. Bosna i Hercegovina je država i od koje ako išta smo se nadali, nadali smo se najmanje da njene institucije, njeno tužilaštvo mora da procesuira i morale da procesuira ovaj događaj. Ne gubimo nadu. Siguran sam da će do procesuiranja doći. Pravda jeste daleka, ali sigurno je dostižna i ona mora biti urađena prema onome i postignuta prvo prema nama, a moraju biti kažnjeni od Selima Bešlagića kao tadašnjeg gradonačelnika. Srbijansko tužiteljstvo je pravomoćno oslobodilo odgovornosti za Tuzlansku kolonu Iliju Jurišića, a tužiteljstvo Bosne i Hercegovine istragu protiv Selima Bešlagića obustavilo 2009. godine. U Tuzli danas svečano, 15. svibnja, ovdje se obilježava kao dan oslobođenja grada, kada su Tuzlu svi njeni građani bez obzira na nacionalnu pripadnost spasili od okupacije. Taj karakter zajedništva, multikulturalnosti i multietničnosti Tuzla je zadržala i dan danas. Za kraj Dnevnika 3 jedna pozitivna priča. Zahvaljujući složnim komšijama te velikom broju dobrih ljudi, Muharem iz naselja Pokojko od Bihaća uskoro će dobiti novi krov nad glavom. Život bez struje, vode i primanja. Bila je to svakodnevnica Muharema Halavaća koji je sve doskoro stanovao u starom i devastiranom objektu u uslovima nedostojnim čovjeka. Danas kada gleda kako mu komšije grade potpuno novu kuću, teško može da sakrije emocije. Zahvaljujem svi koji su pomogli. Svi zahvaljujem. Sad bolje i spavam i hodam i nije mi hladno, ne mere zima. Nova kuća gradi se na mjestu stare. Nije naročito velika, ali kako kažu Muharemove komšije, grade je srcem. Zahvaljujući velikom broju mještana Pokoja, od kojih mnogi žive i rade u inostranstvu, osigurana su gotovo sva sredstva. Stanje u kojem je on živio nije bilo dostojanstveno jednog čovjeka. Prijatelji, komšije, mještani, dobri ljudi nisu to mogli gledati. Mogu samo reći da je 8 godina bio i bez struje, i bez vode, i bez obroka, i svi ti neki osnovni stvari bez koji čovjek danas ne može živjeti. Za Muharema u njegovom mjestu kažu kako je dobričina i da je bio izgubio nadu u bolje sutra. Danas je sretan čovjek koji jedva čeka da se useli u svoj novi dom. Bilo je emocija, to neke stvari nikad ne zaboraviti. Kad sam nakon 8 godina provukao jedan kabel, struje upalo jednu sjelcu, tad sam vidio da neke male sitnice znače ljudima, tad se vidjeli suze u očima Muharema. Radni vijek proveo je u preduzeću žitoprerada u Bihaću, koji je umeđu vremenu propala, a on nije uspio ostvariti pravo na penziju. Iako bez ikakvih primanja, pomoć, kažu nam komšije, nikada nije tražio. Nije ni otkog ništa tražio, ni pomoći, ništa nije tražio, ako mu ko šta da. Dio ekipe koja radi punom parom je i Nermin Kantarević, i njemu su ranije mještani Pokoja na isti način izgradili kuću. Ima je isto kuća bila, isto koju Muharemovo. Komšije i Ostu svi, mjesna zajednica na problemu, i meni kuću isto ovako kao i Muharemu, a sad radimo njemu. Život nedostojan čovjeka ostavio je traga na Muharemu i njegovom zdravstvenom stanju. U međuvremenu je obolio i nije sposoban da obavlja teške fizičke poslove. Zahvaljujući komšijama i dobrim ljudima, danas redovno dobija i hranu. I toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji. Laku noć.